Dragi prijatelji, želim vam preporučiti knjigu koja se na engleskom jeziku zove Breath, a napisao ju je Prem Rawat. Knjiga će uskoro biti prevedena i na bosanski i na hrvatski jezik. Dakle, još jednom, Breath napisao je Prem Rawat, a na našem jeziku će naslov biti Dah. Knjiga je predivna, iznimno korisna i ako biste me pitali da preporučim jednu knjigu, to bi bila upravo ova knjiga, zato što ona opisuje najvažnije ljudske procese životne, kao što su disanje i sposobnost čovjeka da svoju pažnju spoji sa vlastitim dahom, koji je najveći dar božanski od Boga, od stvoritelja nama, i taj dah jeste nositelj života. Dah, udah, izdah, prema Prem Rawatovom pisanju, jeste izvor života i nakon što udahnemo mi počnemo živjeti. I to je prvo što uradimo, jeste da udahnemo i cijeli život dišemo dah za dahom, da bi kad izdahnemo, to bi bio kraj ovog planetarnog, ovozemaljskog života. Međutim, suština je u tome da možemo mi upravo preko tog najvažnijeg životnog procesa, preko daha, upoznati sebe, svoju dušu, jer u suštini duša je upravo tu uz dah i našeg stvoritelja koji nam podaruje i koji jeste u stvari sveprisutna, božanska, najdivnija ljubav, snaga, energija, životna moć, samilost, pravednost, sve ono najdivnije što mi volimo. Tako da ako želimo upoznati sebe, svoj život, svoju dušu, svog stvoritelja i suštinu ovog svemira, onda pročitajte Dah. Knjiga će biti prevedena na bosanski i na hrvatski jezik negdje sredinom 6. mjeseca i bit će štampana, bit će i u prodaji, a bit će i u knjižnicama, u bibliotekama. Tako da sad vi koji živite u inostranstvu, negdje u Americi, u Europskoj uniji, u Francuskoj, znam da su te knjige prevedene i na francuski, i na njemački, i na sve jezike svijeta. I evo sad i na naš jezik dolazi. Prema tome možete ih ili u bibliotekama pogledati ili naručiti preko interneta ako utipkate Breath, Prem Rawat. A kad bude tiskana i štampana na bosanski i na hrvatski jezik, javit ćemo vam tako da možete doći u posjed takve knjige. Kažem, najiskrenije preporučujem najbolju, najkorisniju, najvažniju knjigu na svijetu. To je Breath ili Dah koju je napisao Prem Rawat. Puno pozdrava i želim vam sve najbolje.